Poštovani potpredsjedniče, poštovane kolegice i kolege. Slušao sam pozorno izlaganje uvaženog predstavnika Vlade, ministra financija, i slušao sam analitičara. Slušao sam čovjeka koji obrazlaže razloge zašto nije nešto moguće učiniti, ali nijedan razlog, nijedno rješenje kako nešto učiniti. Vrlo malo ili nimalo o onome čime se bavi ova interpelacija, socijalnim problemima, padom životnog standarda, čovjekom. Neko će sada baciti da je to demagogija, ali to je tema ove interpelacije. Problemi ljudi. Ne problemi vlade, ne problemi fiskusa, ne limiti državnog proračuna. Koliko su vrludanja vlade, najbolje pokazuje primjer dviju vijesti objavljenih istog dana, 14. svibnja ove godine, kada o istom pitanju govore na razmaku od 1500 km predsjednik vlade i ministar financija. Pa tako u Velikom Trgovišću predsjednik vlade, odgovarajući na pitanje što će se učiniti i kako će se riješiti aktivnim mjerama fiskalne i gospodarske politike, problemi s kojima je zemlja suočena, s kojima su građani suočeni i vlada to vidi, govori, citiram: mi ćemo uskoro sigurno intervenirati, a najvjerojatnije će to biti u operativnom dijelu troška te plivajućim trošarinama, podvukao je na kraju svog izlaganja predsjednik vlade. Međutim, istog dana u Briselu ministar financija Hrvatske, govoreći o istoj tematici, a nakon sastanka i razgovora sa članom Europskog povjerenstva, povjerenikom za ekonomske i monetarne poslove Almunijom, govori: ne mogu reći da je to nemoguće prema direktivama Europske unije, to još treba provjeriti, ali mislim da se to nigdje ne primjenjuje. Pa nastavlja: razgovarali smo o tome s Almunijom i on ne navodi ni jedan primjer da neka europska zemlja pokušava utjecati na cijene naftnih derivata eventualnim smanjenjem trošarina i drukčijim obračunom PDV-a. Ne možete jednom Europsku uniju koristiti kao pokriće, a drugi puta kao izgovor. I ove riječi svjedoče o tome da se ne razumije ili se ne želi razumjeti kako Europska unija uopće funkcionira. I to nije relevantno samo danas, nego i za vrijeme koje dolazi. Dakle, to što se neka mjera nigdje ne primjenjuje, ne znači da nije dopuštena. Naprotiv, to je upravo način tumačenja načela supsidijarnosti koje predsjednik vlade vrlo često rado spominje. Evo primjera u praksi. Europska unija djeluje tamo gdje se jedino zajedničkim mjerama mogu postići ciljevi zajedničke politike i europskog tržišta, tamo gdje ne, tamo gdje djeluju države članice. Ako to nije zabranjeno, dopušteno je. Zlatno načelo iz civilnog i kaznenog prava. Primjenjivo ovdje, dakle nije zabranjeno. Kao što ni neke druge mjere koje ovdje olako odbacujete, u ovom trenutku nisu zabranjene prema pravilima Europske unije. Možda će biti. Jedan od primjera je ova najavljena i manje više definitivna direktiva koju predlaže Europska komisija i povjerenik, član komisije Laszlo Kovács. A odnosi se na smanjenje, na mogućnost smanjenja, dakle ne imperativno, nego mogućnost smanjenja stopa poreza na dodanu vrijednost za cijeli niz proizvoda koje Europska komisija smatra važnima za standard građana. Mudro me dosta. Treba gledati i vidjeti šta iz toga možemo izvući sebe. Ali ovaj primjer dispariteta u izjavama predsjednika vlade i ministra financija najbolje govori da se luta, da se ne zna što bi se htjelo. Idemo probati izaći na pravi put. Idemo vidjeti šta predstavljaju stalne priče o uspješnosti države u kontroli deficita. Pa naravno da svatko razuma ne može reći da je mali deficit ili suficit bolji od deficita i velikog deficita. Međutim, to nije cilj, to je sredstvo. Ja ću vam povući jednu paralelu koja možda je drastična, ali koju uvijek treba imati na umu. Znate li kolike su bile stope inflacije i deficiti proračuna i država u vrijeme velike ekonomske depresije 30. godina? Nikakve. Nije bilo inflacije, nije bilo deficita. Ministri financija su bili najuspješniji ljudi. Doduše, problem od 35% nezaposlenosti, od gospodarskog pada, stagnacije, prekida tokova robne i druge razmjene, to nije stvar ministara financija. I zato smo očekivali više u vašem obraćanju u ovom Saboru o temi koja je ovdje ključna, to je standard ljudi. Svaka čast ukoliko je deficit, ukoliko je i koliko je negdje dodatno snižen. To nije loše, ali to nije, gospodo, cilj, to je sredstvo. Država postoji radi ljudi. Govorili ste o nultoj stopi PDV-a na određene proizvode. Znamo ko je uveo i kada.
uvela ju je SDP-ova vlada. Uvela je na neke kategorije proizvoda SDP-ova vlada, kao i... Gospodo, ovo jesu klupe, ali nisu rovovi, nemojte bacati... Nije u redu, jel' tako? Kad već potpredsjednik ne želi opomenuti, morao sam to reći. Potpredsjednik je opomenuo, dakle, i nastavite sa raspravom. Izvolite. Dobro, odlično.